Pozdrav iz daleke Australije s priprema naših barakuda. Iako nismo blizu, u mislima smo našu predsjednicu i dajem joj podršku na izborima u nedjelju. Mi sportaši znamo koliko je Kolinda Grabar-Kitarović učinila za Hrvate, kako u domovini, tako i u iseljeništvu. Moj glas ide aktualnoj predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović. Prije svega mislim da je fantastično prezentirala i Hrvatsku i hrvatske interese kako u Europskoj uniji, tako i širom svijeta, Sjedinjenim Američkim Državama, NATO-u. Ali ono što je posebno meni kao sportašu važno, to je njena ljubav prema sportu. Znači, Kolinda je najvatreniji navijač svih naših nacionalnih selekcija i moje iskreno hvala na toj ljubavi i afirmaciji sporta hrvatskih reprezentacija, ali i ukupnog sporta u Hrvatskoj. Ja sam Danijela Bilić i na ovim predsjedničkim izborima dajem podršku kandidatkinji Hrvatske demokratske zajednice, gospođi Kolindi Grabar-Kitarović. Obzirom da za nekoliko dana preuzimamo važnu povijesnu ulogu predsjedanjem Europskom unijom, držim da je izuzetno važno da imamo dobar kontinuitet. Prošle godine smo upravo na ovom trgu slavili svi zajedno najljepši doček hrvatskih sportaša, naših nogometaša, koji su na najvećem sportskom natjecanju nogometnog prvenstva polučili najveći uspjeh. A upravo je tamo naša predsjednica zasjala punim sjajem. Hvala Kolinda Grabar-Kitarović što pratiš sve hrvatske sportaše i nosiš ih u srcu zajedno sa svima nama. Hrvatska zna, sportaši znaju i Dudo zna, Kolinda Grabar-Kitarović je ta. Na osnovu ankete koja je sprovedena među građanima, Kolindi se daje prednost iz 5 razloga. Zato što kažu građani naši da ona je kvalitetnije obrazovana od svojih kandidata, suparnika. Da ona ima životno iskustvo mnogo veće nego oni. Da ima diplomatsko iskustvo mnogo veće nego oni. Da ima međunarodni ugled mnogo veći nego oni. I da garantira nacionalnu sigurnost za sve građane, neovisno o nacionalnosti, neovisno o ideologiji, vjeri, o svjetonazoru. I zbog toga ja glasam za Kolindu, dajem joj potporu i uvijek šaljem poruku ne daj se Kolinda. U zadnje vrijeme sam jako žalostan i nesretan kad vidim kako nespretne napade čine na nju. Toliko me je to dojmilo da sam još više za Kolindu. Jednako tako kao svi hrvatski objektivni ljudi, uvijek se priklanjaju onome koga napadaju bez razloga. Što se Škore tiče, mog prijatelja Škore, ja si dozvoljavam pravo da mu dam jedan savjet. Jer ja sam isto bio kandidat i neka me izvine, nije bio ništa, niti je danas ništa popularniji nego što sam ja tada bio. I naravno, imao sam neke ambicije. Ali hrvatski puk, hrvatski čovjek uzme jednu odgovornost pred samo glasanje i onda kaže pa ti si Čiro samo nogometni trener i niko nije za mene glasao. E sad ću ti reći Škoro, isto će se tebi dogoditi, ti si samo jedan pjevač, a nikako ne možeš biti predsjednik. Prema tome, degažiraj sve svoje ambicije, jer ja sam imao tu bolesnu ambiciju, pa sam napravio to da sam dobio 0. Bojim se da ćeš isto proći. A vi ostali, moji dragi prijatelji, vjerujte svome tati Čiri, samo Kolinda, najveći ambasador hrvatski ove nam drage domovine je Kolinda. Živjela Kolinda, ti moraš biti predsjednica. Hvala vam.